U ime nježnosti sprijateljimo se! Ne vjerujem da snimaju film Zvijezdana plava za koju mogu ići na audiciju. U ime nježnosti sprijateljimo! Kako loše. Dobro, pokušaj opet. Ti to možeš, Angela. Ili bolje rečeno, Zvijezdana. Da, bolje rečeno, rođena sam za ovu ulogu. Serija je dosadna i čudna. Imate li koju epizodu Karate Ninja? Znaju karate i još su ninje. To je više fora. Ne, Ginger. Zvijezdana plava je najbolja super junakinja ikada. Ima štit prijateljstva. Može bilo što pretvoriti u cvijeće i od njeni suza zlikovci postanu dobri. Zvuči kao da je za cure. Zato što i je za cure. I dečki isto. Zvijezdana plava je za svakoga. Ko je za kokice? Imam od karamele i od pice s morskom soli. Heng, što to radiš? Pa ti ne radiš ovdje. Pa ne još, ali ne pokušava se samo Angela probiti na veliko platno danas. Ako sve dobro odigram, mogao bih posluživati zvijezde. Tiho, dečki! Redatelj će sada nešto izjaviti. Hvala vam svima što ste došli. Zvijezdana plava film će biti pun uzbudljivih iznenađenja. Iznenađenja? Znala sam. A najuzbudljivije iznenađenje, Zvijezdana plava će biti muško! Ali nitko od nas nije muško. Tako je, dame. Možete ići doma jer nijedna od vas neće biti Zvijezdana. Ali to nema... Filmska zvijezda Angelo. Ovo je besmisleno. Kako su mogli? Da, ozbiljno. Muški Zvijezdana plava nema nikakvog smisla. Zapravo, postoji tradicija gdje muškarci glume ženske uloge. U drevnoj Grčkoj mnoge su predstave imale sve muške glumce, ali zahvaljujući maštovitosti publike... ne želiš sad ovo slušati, jeli? Ili možda želim. Ako se redatelju ne sviđa Angela, možda će mu se svidjeti Angelo. Tome, kako da budem muško? Nije lako biti muško. Znam da se zbog mene čini da je, ali za pravu muškost treba se naraditi. Sve ću ja to muški odraditi. Moram osvojiti natrag svoju ulogu. Nitko neće biti Zvijezdana plava osim mene. To je tip. Ono je buraz. Ono je... kompić? Ne, stani. Friend. Tip bi samo skulirano kimnuo. Kužim spiku. Kokice za doručak? Wow, ovo je sjajno. Vi ste novi ovdje. Da, ovo mi je prvi dan filmske čarolije. Kad bi barem mogao pronaći tipa koji će biti dobar Zvijezdana plava. Koliko si ti dobar sa slatkišima. Nitko očito ne posjeduje sirovu muževnu energiju potrebnu za čarobnjaka prijateljstva. Misliš li da bi mogao? Ej, čujem da tražite zvijezdu. Pa, on je tu. Zovem se Angelo i definitivno sam muško. Wow, vidi se. Dobro, mali, zašto misliš da bi ti trebao biti Zvijezdana plava? Pazi sad. Wow, ovakvoj muževnoj energiji pričam. Dobio si posao. Ali, Akcija! Što nam je činiti, Zvijezdana plava? Kristalni podanici su nam za petama. Bez brige, prijatelju. Pomoću moći svog dodira mogu sve pretvoriti u cvijeće. Pogledaj, buraz. Rez! Sjajan posao, Angelo. Samo jedna stvar. Tu mi cvijeće nekako ne funkcionira. Oprosti, lik. Nespretan sam s tim muževnim rukama. Ne, nije do tebe. Nekako mislim da novi Zvijezdani ne bi stvarao cvijeće. Stvarao bi radne čizme. Donesite radne čizme! Obožavam čizme, očito, pošto sam tip. Ali zašto mijenjamo, buraz? Jer su radne čizme cvijeća za tipove. Isto tako, umjesto da tvoje suze pretvaraju zlikovce u dobrice, sada ih tvoj Daj 5 pretvara u hrvački tim. Ali to se protivi svemu što Zvijezdana plava jest. Burki, mislim... Superiška, Burki, buraz. U ime nježnosti sprijateljimo se. Eno moje zvijezde. Jesi li dobro? Ne, mislila sam da će biti sjajno, ali ne osjećam se poput lika koji volim. I krilaticu su promijenili u čips je zakon. To je istina.
Ali da, baš je čudno što je tako odlučio. Ne znam, osjećam da je nešto krivo. Jesam li prezahtjevna glumica? Poznaješ Zvijezdanu bolje od ikog. Ako misliš da nešto ne štima, vjerujem ti. I kladim se da ima veze s onim redateljem. Prelijepo, preprofinjeno. Ne. Da. Hej, ne izoštrovaj te kamere. A? Što manje publika može vidjeti, time je sve tajanstvenije. Ovo nije moguće. Nikako se ne možemo približiti tom tipu. Pa, možda ne mi. Šefe, hoćete prvi kušati novi okus kokica? Vatrenu enčiladu? Wow, zar mi čitaš misli? Kokičaru, nadmašio si samog sebe. Pravi si umjetnik. Tko mi to kaže? Obožavam promjene koje ste uveli u film. Tako hrabro, tako odvažno. Odakle samo te sjajne ideje? Genijalnost se ne može lako objasniti. Ili to imaš ili ne. O, ma dajte redatelju, ja vam se iznimno divim. Pa, kao najvećem obožavatelju, reći ću ti. Mijenjam stvari jer pokušavam uništiti Zvijezdanu plavu. Dok sam odrastao, uvijek sam htio gledati Karate Ninja. Ali moja bi sestra uvijek prebacila na Zvijezdana plava. Danima sam patio i slušao to baljezganje. A sada ću se osvetiti, jer ću napraviti tako loš film da više nitko nikada neće htjeti gledati Zvijezdana glupava. Sve sam isplanirao u svom dnevniku otkad sam bio dječak. Wow, pa rukopis vam je bolji nego prije. Hvala! Nikome ni riječi o ovome, inače više nikada nećeš peći kokice u ovom gradu. Angela, jesi li to čula? Svaku izdajničku riječ. Hej, redatelju, možeš malo doći ovamo? Imam ideju za ovu scenu, pa sam htio muški to raspraviti. Dakle, kad ću letiti u Mjesečevu palaču, da mi gorivo bude energetsko piće od ljute papričice. O, sviđa mi se. Samo vrtim ideje, a što ako svaki put kad ga popiješ počneš prdjeti? Što se događa? Ti si mi odvlačio pažnju dok su mi oni krali dnevnik! Ti si lopov! Da, a ti si lažljivac. Vjerovali smo ti da ćeš snimiti dobar film, ali sad znamo tvoju tajnu i razotkrit ćemo ju svima. Djelovao si kao tako cool buraz. Pa pogodi što? Ja nisam buraz. Zovem se Angela i ja sam žensko. A! Trebao sam znati da će cura pokušati spasiti Zvijezdanu plavu. Cura poput moje sestre! Šteta što imam moći Karate Ninja! Ha, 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 ha! Karate ninje nemaju šanse protiv moći Zvijezdane plave. Siguran sam da ovog nije bilo u drevnoj Grčkoj. Ha, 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 ha. Zvijezdana, možeš pobijediti uz moć prijateljstva! U ime nježnosti, sad ću te srediti. Nema šanse! Najdi se nogu! Ja! Osiguranje, iznesite ovo smeće! Ha, nisi me zaustavila. Netko će drugi uništiti Zvijezdana plava. To će joj pokazati kako mi je uništila djetinjstvo! Zvijezdana plava nikad ništa ne uništava. Ona pomaže, isprijateljuje se. I jako je važna mnogim ljudima. Ima pravo. Zvijezdana plava mi je pomogla sprijateljiti se u novom gradu. Mračna su to bila vremena. Pomogla mi je vjerovati u sebe kada me nasilnik bio gurnuo. I volim njenog robota Bum Buma. Ne! Ne! Zvijezdana plava je najgora serija ikada! A ti si najgori redatelj! Hej! Što je to? Uzmite! Ne! Ovo ja zovem filmom. Baš šteta što neću biti u novom Zvijezdana plava filmu. Da, ali barem si spriječila da je ne pretvore u Zvijezdanog plavca. Društvo, pogledao sam sve stare epizode
Pikado, ali zapravo moram ići. Angelo je obećao tipovima iz filma jednu mušku večeru s Pikado. Ne smijem zakasniti.